docent doktor znanosti Tomislav Jagušt. Doktorirao je u području računarstva na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Područja znanstvenog rada usmjerava na računalom podržano obrazovanje i uporabu mobilnih tehnologija u obrazovanju. Jedan je od pokretača i predavača vještine popularizacija znanosti, voditelj edukacijskih aktivnosti, suvoditelj Ferovog programa popularizacije znanosti ŠUZA, suradnik na projektima iz područja računalom podržanog obrazovanja i popularizacije STEM područja. Mentor je robotike za poticanje darovite djece, te stalni sudionik popularno-znanstvenih događanja na Festivalu znanosti i Noći istraživača. Što je značajka programskog inženjerstva, programiranja i računarstva općenito? Moderno programsko inženjerstvo, moderno računarstvo. Možemo reći da je programsko inženjerstvo onaj ključni dio, srednji dio računarstva kao takvog. Dakle, programiranje, to jest izrada nekakvih aplikacija. Nekakva osnovna značajka modernog programskog inženjerstva bi bila jako brza promjena. Jako brzo nastaju novi programski jezici, nekakvi novi alati, neki stari nestaju, stvari se brzo mijenjaju, imamo puno različitih platformi, puno firmi radi različite proizvode, različite hardware za koje onda treba pisati software. I ta nekakva konstantna promjena i u stvari konstantno učenje ljudi koji se bave s tim područjem, nekih novih tehnologija, stalna priprema za ono nešto što dolazi. Područje vašeg znanstvenog interesa su računalom podržano obrazovanje i na to područje ste vrlo, vrlo usredotočeni. Vi zastupate tu ideju uporabe mobilnih tehnologija u obrazovanju. Koliko smo mi zapravo, kada o takvoj bitnoj temi govorimo u obrazovanju, koliko smo tu osnaženi, koliko još treba raditi na osuvremenjavanju nastave? Da, područje mog istraživanja je računalom ili tehnologijom podržano obrazovanje, što je donekle i povezano, jer računalo je neka tehnologija i obično uvijek ide u paru s još nekom tehnologijom. Dakle, ako imamo računalo, onda tipično još imamo i nekakvu bežičnu mrežu ili nešto slično. Dakle, pričamo uglavnom o tehnologiji koja daje nekakvu potporu obrazovanju. Kod nas konkretno se stvari u zadnjih nekoliko godina dosta kreću na bolje. Imali smo puno inicijativa koje uključuju upotrebu tehnologije, recimo tableti u školama, koje je relativno nova, nedavno provedena inicijativa. Nije još u potpunosti, ima još tu dosta toga što se može popraviti, ali stvari se kreću na bolje. Škole su sve bolje opremljene, jasno još uvijek možda u većim gradovima bolje nego u nekim manjim sredinama, ali nemamo baš puno novca pa nam to malo sve koči. Međutim, mislim da stvari idu na bolje, da se sve više koristi tehnologija u nastavi i to bitna stvar je da se ona koristi na ispravan način. Dakle, ne da se koristi tehnologija samo zato da bi se koristila tehnologija, nego da ta tehnologija stvarno daje neku dodatnu vrijednost, da na neki način poboljšava taj proces nastave, oslobađa nastavnika dijela posla i daje nastavniku priliku, mogućnost, vrijeme da se usredotoči na ono što je bitno, recimo na pomoć učenicima kojima nešto ide lošije, a da učenici kojima ide bolje na neki način dobiju onda podršku kroz nekakvu tehnologiju. Dok na tom području još ima puno posla i treba omogućiti mladima svakako i nove tehnologije u obrazovnom procesu. Za to vrijeme vi intenzivno popularizirate znanost. Držite kako su takve edukacijske aktivnosti od velikog značenja. Je li ova emisija na tom tragu? Je, sigurno. Ova emisija je baš na tom tragu jer predstavlja razne znanstvene projekte, razne znanstvenike i baš je na tom tragu da demistificira, objasni, pokaže široj zajednici što se sve događa u znanosti i na neki način pokaže da znanost nije nešto strano, nešto daleko, nego je znanost tu oko nas. Znanstvenici su ljudi koji su u ovom svijetu i da u stvari znanstvenicima treba vjerovati. E pa, osim evo ove prilike koju sada imate, na koji način još popularizirate znanost u velikim okvirima, idemo tako reći, kada se želite predstaviti i kolegama sa svojim projektima, ali i opće u široj javnosti?
Ovako, mi smo još negdje 2012. godine, dakle prije 9 godina, pokrenuli na FER-u jedan program popularizacije znanosti koji smo nazvali ŠUZA, iz škole u znanosti akademiju. Ideja je bila da kroz taj program u stvari povežemo neke sve aktivnosti koje smo i prije radili, ali nekako nisu bile toliko povezane. Sad je malo centralizirano to postalo. I da u stvari kroz taj program dodatno pokušamo napraviti onaj iskorak, engleska riječ outreach, dakle otvorimo se prema srednjim školama, osnovnim školama, vrtićima i široj zajednici. Da im pokažemo što se sve događa na FER-u, što sve radimo. Isto tako da potaknemo mlade učenike, studente, pogotovo učenike recimo srednjih škola koji su na neki način naša ciljana skupina, jel, oni su nam interesantni jer će doći kasnije na FER, da ih potaknemo za interes prema znanosti, tehnologiji, u našem slučaju najviše elektrotehnici i računarstvu, ali i drugim granama tog STEM područja. Osim toga da na neki način također demistificiramo znanost, da pokažemo svima što ima u znanosti, čime se znanstvenici u Hrvatskoj bave. Da, evo pa tu je taj već poznati popularizator, ta velika zapravo aktivnost koja se zove Festival znanosti, ali tu je i Noć istraživača. Konkretno o čemu se tu pak radi? Dakle, Noć istraživača je projekt koji ide već nekoliko godina. Posljednjih nekoliko godina ga vodi Ministarstvo znanosti i tehnologije, koje onda u suradnji sa svojim partnerima, to su sva sveučilišta u Hrvatskoj, pa onda fakulteti koji su dio tih sveučilišta, organiziraju jednu aktivnost, to je jedna večer u godini, tipično zadnji petak u rujnu, kada je recimo kod nas je to bilo na Europskom trgu, onda, znači mali festival ili mala večer znanosti i tehnologije koja se onda tamo predstavljala. Pokrivene su bile naravno sve sastavnice, sve učilišta, plus još neki instituti, udruge i slični. Kao popularizator znanosti, imate li uvid u to kakvi su tu rezultati? Kakav je odjek u javnosti, pogotovo one koja je zainteresirana, mladi koji jednog dana žele baš odabrati takav put, biti istraživač, biti znanstvenik. Kakvi su tu odjeci? Pa, mislim da su odjeci jako dobri. Tipično, mi smo radili neke znanstvene projekte koji su bili u tom smjeru. Surađivali smo recimo sa kolegama sa Instituta Ivo Pilar na jednom znanstvenom projektu gdje se baš gledalo kako se mijenjaju stavovi učenika osnovne škole prema znanosti i tehnologiji kroz vrijeme u odnosu na njihove ocjene, u odnosu na nekakve znanstvene radionice koje smo s njima organizirali. I odjeci su jako dobri, to jest učenici dobro reagiraju kada im se pokaže nešto vezano uz ovo naše područje, recimo programiranje, robotiku i slično. To je uglavnom nešto što povećava njihov interes za to područje, motivira ih da krenu dalje sami istraživati u tom području i neko od njih onda jasno zainteresira i za traženje svog životnog puta u području, nekom STEM području. Znanstvenici ne vole kalkulirati kako će izgledati budućnost, no svako od nas ima pravo razmišljati o tome. Kako vi vidite budućnost računarstva? Hoće li botovi zauzeti naša mjesta? Hoće li se doista dogoditi nekakav zastrašujući oblik takvog transhumanizma da više čovjek neće biti potreban? Teško je predviđati budućnost, pogotovo ono neku malo dalju, ali mislim da se neće dogoditi nešto tako ekstremno kao u ovim nekim filmovima, katastrofe i slično koje smo gledali. Mislim da smo negdje na tragu toga da počnemo tehnologiju koristiti kao pomoć i to nam se već sad događa. Još u većoj mjeri, recimo, pogotovo u obrazovanju ili ne znam, samovozni automobili i slično. Dakle, u tom smjeru ćemo sigurno ići, ali to su sve pozitivne promjene. One negativne promjene iz Terminatora ne vjerujem da će se baš dogoditi. Vi ste jako posvećeni bežičnim računalnim mrežama. Zanima vas i radioamaterizam. Jednom ste izjavili kako na užas svoje supruge skupljate stara mehanička i elektronička računala
Pa gdje to držite? Kakve su tu namjere? Što ćete s tim? Na užas svoje supruge držim to na tavanu. ja sam član neke udruge koja se zove Retro Info, koja se sada bavi očuvanjem informatičke baštine. Dakle, sakupljamo stara mehanička elektronička računala, igrače, konzole i slične uređaje, tehničke uređaje iz prošlosti. A konačna ideja je osnivanje nekakvog muzeja da se to može izložiti i pokazati čim većem broju ljudi, da bude dostupno, da se može vidjeti ta jedna informatička baština, povijest, pogotovo računala koja su proizvedena na ovim prostorima, kao što su recimo računala koja su se proizvodila u Ivanićgradu, u Ivasimu, ili Pel iz Varaždina i slično, ili Digitron iz Buja, koji je poznat pod Digitron, sama riječ je nastala od njihovog kalkulatora koji se zvao Digitron. Tako da to je možda nekakav konačni cilj, a u međuvremenu, dok se taj cilj ne ostvari ili kada ga konačno ostvarimo, u međuvremenu održavamo u stvari niz nekakvih drugih aktivnosti, kao što su recimo u sklopu noći muzeja organiziramo igraonicu starih računalnih igara, organiziraju se nekakvi druženja sa popravcima računala i slično. Bila je to Znanost s potpisom docenta doktora znanosti Tomislava Jagušta.